Danas u Sisačkoj panorami radovi na novoj sportskoj dvorani teku prema planu. Zelena čistka na Ciglarskoj grabi. Besplatna članarina u knjižnici za sisačke prvačiće. Izložbe o industrijskoj baštini u muzeju i Holandskoj kući. Najavljujemo festival Maslačak. Sportska dvorana dugo očekivana i zaista nasušno potrebna. Pokazalo se da sportski sadržaj i uostalom Europski grad sporta zaslužuju ovakvu sportsku dvoranu. Vrijednost investicije je 37 milijuna kuna i kao što vidite iza mene i oko mene radovi napreduju željenom dinamikom, vrlo dobro. Možete sada vidjeti otprilike i obrise budućih svlačionica, možete vidjeti u kojoj visini će biti borilište, a za nekih 2 do 3 tjedna očekujemo da se postavi i ostatak stupova kada će zapravo i svi moći vidjeti pun opseg dvorane koja bi trebala zaista zadovoljiti sve potrebe košarke, odbojke, rukometa, malog nogometa, borilačkih sportova. Bit će jedan dio sjedalica koji će biti fiksni, jedan dio koji će se moći micati, bit će multifunkcionalna, imat će i uredske prostore i kafić, znači u potpunosti će ispuniti sve naše potrebe koje sada imamo, a koje sportovi se sada guraju po školskim dvoranama, po mjesnim odborima, po Brezovici koja košta nas mjesečno 40.000 kuna. Mislim da će ovo biti trajno rješenje i kvalitetno rješenje i novi sadržaj na ovoj lokaciji koja je zaista vapila da dobije jedan ovakav sadržaj. Odlična je lokacija jer će biti apsolutno svima dostupna, nismo negdje na periferiji, nek smo u centru grada. I drago mi je što smo se odlučili po principu ključ u ruke graditi ovo i što smo izabrali kvalitetne tvrtke temeljem javnog natječaja koje su u potpunosti opravdale naše povjerenje i vjerujem da će i krajnji ishod biti više nego zadovoljavajući i za korisnike i za sve nas koji svakodnevno promatramo kako dobro i lijepo napredujemo. I za nas su radovi na dizanju zidova južnog dijela dvorane, sportske dvorane, i dinamika gradilišta je takva da smo završili temeljenje kompletno, što nam je bilo vrlo bitno da u suhom dijelu u razdoblju godine uspijemo te radove završiti. Naime, ono što nam sada predstoji je montaža kompletnih stupova po obodu dvorane i samim time će se onda dobiti svi gabariti potrebni da se vidi veličina dvorane, znači visina, širina, dužina, tako. Dinamika, kao što sam rekao, je zadovoljavajuća, nemamo nikakvih problema i sve što se javi i riješimo. Završetak radova još nije blizu, ali vjerojatno će biti kako smo i planirali u prvoj polovici sljedeće godine. Iza nas se nalazi spojna cesta koju financiramo iz europskih fondova, Europski fond za regionalni razvoj. Unapređujemo komunalnu infrastrukturu na području komunalne zone Sisak. Podsjećam, to znači da radimo kompletno novu vodovodnu mrežu, kanalizacijsku mrežu, DTK mrežu, rasvjetu, nogostup, parking sa obje strane. Zahtjevno je zato što je teren pod nagibom i nalazimo se na zatečenom stanju između Zvonemirove koja je na povišenoj razini i kako mi Siščani zovemo grabe, koja je na sniženoj. Međutim, sigurna sam da će Siščani biti zadovoljni, da će im to olakšati ne samo dolazak do novo izgrađenog reciklažnog dvorišta nego i do komunalne zone, a sigurna sam da će ih veseliti i parkiralište Park and Ride koje ćemo početkom sljedeće godine krenuti raditi na toj istoj lokaciji uz samu tu novo izgrađenu cestu koja će riješiti problem parkiranja za sve one koji svaki dan putuju vlakom ili autobusom u Zagreb ili negdje drugdje na posao. Pa Sisak je jedan od rijetkih gradova koji ima zelene čistke, recimo to tako. Ako mislimo pod zelenu čistku volontersku akciju kojom unapređujemo svoj okoliš kroz cijele godine, mi lajkamo Sisak već desetljeće. Zelena čistka je nekako
akcija na razini cijele Republike Hrvatske, spuštena sa razine nadležnog ministarstva. Bilo nam je glupo da se i mi ne uključimo, iako i ostatak godine uređujemo i lajkamo svoj Sisak. Danas uređujemo Ciglarsku grabu, imamo djecu iz osnovne škole Braće Ribar, imamo ronilački klub koji dakle sa ruba Ciglarske grabe koje se i puni, upravo u tijeku je punjenje, skuplja otpad, i imamo zajednicu ribičkih udruga koji su zapravo kompletnu travu sa čamcem pokosili, pokupili prijašnja 2 dana i stavili sa strane da djelatnici komunalca i gosta to pokupe. Ronilački klub Sisak kao i svake godine sudjeluje u manje više svim ekološkim akcijama na području grada Siska. Tako i ove godine sudjelujemo sad na ovom čišćenju naše takozvane grabe, gdje će ronjaci čistiti ovaj obalni pojas koji je potopljen trenutno. Mislim da će nam Ciglarska graba koju svi toliko rado posjećujemo zasjeti sa novim sjajem, malo ćemo osvježiti ove drvene elemente i one vidikovce i sa lanenim uljem. Popravit će komunalac ove roštilje koje zaista ne shvaća motivaciju ljudi koji idu razbijati roštilje na Ciglarskoj grabi kojima se rado služimo. Prošli vikend su ovdje bili Concrete Tournament i skateri, ovaj vikend smo mi. U punom sjaju će zasjeti i drago mi je pogotovo što smo u okviru Lajkam Sisak prije nekih 5 godina ovdje posadili voćke koje, kao što vidite, prekrasno napreduju i za koju godinu će zaista svi rekreativci koji se šeću moći i zastati i ubrati si jabuku ili krušku i uživati u plodovima našeg grada. Kažem, prije 5 godina smo lajkali Ciglarsku grabu i Zeleni brijeg i posadili te voćke. Uvijek se dobro reflektira i na mlade i na sve udruge i uvijek se, posebno sam ponosna, i uvijek se svi vrlo rado odazovu. Ne mora biti neki poseban razlog, nisu nekakva velika sredstva potrebna, ali mislim da je važno od malih nogu u zajednici među Siščankama i Siščanima njegovati taj osjećaj da je ovo sve naše i da se moramo svi zajedno brinuti o tome. U ovom mjesecu knjige priredili smo sadržaje koji će biti sigurni da svi ostanemo zdravi, pa ćemo tako čitati priče, moći ćete ih pratiti na našoj Facebook stranici. Priredili smo niz virtualnih izložbi. Prva se odnosi na temu koja i je tema ovog mjeseca knjige Razlistaj i nešto što nas jako raduje je tematska izložba iz riznice dječje knjižnice. To će biti izložba starih slikovnica iz nekadašnjeg fonda dječjeg odjela iz 60-ih, 70-ih i 80-ih godina. Zatim naše kreativne radionice koje nećemo moći održavati ove godine u knjižnici kako smo uvijek naučili, bit će prikazane na Facebooku putem filmića koji će pozvati naše mlade sugrađane da nešto naprave, da nešto sa svojim ručicama izrade, da nam dapače kasnije poslikaju ili posnimaju što su to izradili. Evo, pošto je situacija takva kakva je, nije moguće djecu dovoditi razrede dovoditi u knjižnicu da je malo pregledaju i da se upoznaju sa njom. Mi smo odlučili u suradnju i veliku podršku sa gradom i našom gradonačelnicom da ove godine našim prvačićima svima poklonimo jednogodišnju članarinu. Tako da će djeca dolaziti sa roditeljima. I evo, ovim putem pozivam sve roditelje da svoje prvačiće dovedu u knjižnicu, u naš dječji odjel, da ih besplatno upišu i da zajedno sa našim knjižničarima malo provedu dijete kroz knjižnicu i da mu pokažu što sve može posuditi, koje knjige, koje filmove, CD i tako dalje.
sklopu 8 dana industrijske baštine trenutno možemo pogledati 2 izložbe, jednu u Holandskoj kući, drugu u Gradskom muzeju Sisak. U Holandskoj kući je izložba otvorena povodom otvorenja upravo 8 dana industrijske baštine pod nazivom Što je industrijska baština? Ljudi se uvijek pitaju, odnosno percipiraju industrijsku baštinu kroz objekte, dakle nekakve tvorničke komplekse, kroz nekakve strojeve, ali industrijsku baštinu čine cijeli niz sitnih detalja, sitnih nekakvih predmeta koji nama tvore jedan izvrstan povijesni izvor, jedan mozaik koji nam onda omogućava da je lakše dešifriramo, odnosno otkrivamo prošlo razdoblje sisačke industrijske prošlosti. Jer povodom toga, dakle povodom izložbe je izdan i priručnik za prikupljanje industrijske baštine Siska. Ja sam autor izložbe i priručnika, ali mi je bila ideja da ljudima približim to upravo one sitne detalje o kojima sam ja govorio, dakle od nekakvih etiketa, od nekakvih malih proizvoda koji su nastali ovdje u Sisku, od umjetničkih dijela, dakle od umjetnika koji su inspirirani Siskom, od nekakvih zastavica, znački, znači sve je to dio naše industrijske prošlosti i sve bi to trebalo nekako sačuvati. Ono što je posebnost ove izložbe, to je da je više od 60% predmeta donirano. I to od otvaranja Holandske kuće, znači od 6.12.2019. dakle od kraja prošle godine do danas, jako puno predmeta je zapravo donirano. I to od pojedinaca, od institucija, i to je jedna fenomenalna priča zato što su ljudi primijetili konačno tu prostor naše Holandske kuće kao prostor u kojem mogu donirati svoje predmete. I ideja je bila, dakle, u startu da od tih predmeta nastaje jedna zajednička izložba. Tako da pokraj doniranih predmeta se nalaze jedan papirić, jedna etiketa na kojoj piše ko je donirao, tako da se ljudi mogu doći pohvaliti u Holandsku kuću. U Gradskom muzeju Sisak otvorena je izložba pod nazivom Industrijska baština Sisak i Rijeka. Radi se o inicijativi fotogalerije Sicija Obskura i Miroslava Arbutine koji je povezao fotografe Siska i Rijeke. Naime, naše 2 fotografkinje iz Siska bile su u Rijeci, 2 fotografa iz Rijeke bile su u Sisku, slikali su prostore industrijske baštine i putem ove izložbe smo spojili te motive. Ono što je interesantno, to je ta estetika, to pogled Siščana u Rijeci i Riječanina u Sisku, tako da je to vrlo interesantno. I još je zapravo zanimljivo da se izložba nakon Siska seli u Rijeku, tako da će Riječani vidjeti što se ovdje kod nas nalazi. Pozivam sve zainteresirane da posjete i Holandsku kuću i Gradski muzej Sisak, da pogledaju obje izložbe i da uživaju u industrijskoj baštini Siska. Dom kulture Kristalna kocka Vedrine ove godine organizira 22. po redu maslačak, koji će se održati ovoga vikenda namijenjen svim mališanima grada Siska i koji će moći uživati u profesionalnim predstavama za djecu i u predstavljanju jedne knjige. Na samom otvorenju dočekat će nas naš Minhausen u 17 sati, pa stoga pozivam i djecu i roditelje da se pridruže na predstavi Čudnovate zgode barona Minhausena, našeg Gradskog kazališta Sisak. U subotu 26. rujna u 11 sati očekuje nas kazalište Prijatelj sa predstavom Smjehuljica i Mrgud. Zapravo radi se o jednoj djevojčici koja je uvijek vesela i vedra i dječaku koji je zapravo uvijek nekako namrgođen. Odmah poslije toga slijedi nam predstavljanje knjige naše Siščanke Ive Dužić, pa evo svi ljubitelji knjige mogu ostati poslije predstave u druženju sa našom spisateljicom i družiti se na način da upoznaju morsku abecedu, jer se sama knjiga zapravo radnja odvija na dnu mora. U 16 sati očekuje nas kazalište Lutaka iz Zadra, gdje zapravo glumci dolaze sa zaista izvrsnom lutkarskom predstavom Punch and Judy i moći će upoznati lutke Ginjol. U nedjelju, zadnji dan našeg festivala, 27. rujna u 11 sati nas očekuje naša glumačka družina Kazališta 21 sa predstavom Što tatica napravi uvijek je prava, koja je bila nema dugo i premjerno izvedena na našem kulturnom ljetu. Tu će djeca moći pogledati i naše zanimljive lutke koje su napravljene lutke zjevalice. I na samom kraju u 16 sati u goste nam dolazi Scena Gorica sa predstavom Tonka Bon Tonka, gdje će zaista naši mališani moći uživati u jednom veselom mjuziklu. Pridržavamo se svih mjera, ulaz na sve
predstava je besplatan i program će se održati u dvorištu našeg kazališta 21. U slučaju kiše ulazimo u dvoranu, naravno sa određenim brojem sjedećih mjesta.